dva pitanja i pokrenuti jednu inicijativu. Dakle, prvo moje pitanje tiče se opet moje inicijative iz prošlog saziva ove skupštine, od prilike tu sličan saziv vlade, a ticalo se dakle, pokretanja postupka ili tužbe protiv federalne vlade zbog koeficijenata za raspodjelu PDV-a za 2015. i 2016. godine. Dakle, naime, nakon raspodjelu PDV-a unutar federacije, tijekom 2016. godine počeo se primjenjivati popis stanovništva iz 2013. što je nas dobio nešto povoljni položaj odnosno na druge županije, ili financijski to novce u prilike županija i četiri općine i da se nekih kofe na gronama. I sad, s obzirom da je popis bio 2013. a 2014. i 2015. godina zapravo nismo više utjecali na naš koeficijent, koji je bio tada vrlo loš. Ja sam bio mišljenja da preko našeg pravobraniteljstva i ako vlada to odluči drugačije, možda i preko nekog odvjetnika, da mi ovdje imamo veliku šansu da dobra, a mi to već radili s tim. Pogubimo nekih 16 miliona maraka koje su jednostavno prosjenom federalnom davali za statistiku pravobrani negdje drugo. E drugo, opet, moja inicijativa, ali opet se nadovezuje na ovu priču, vrlo je slično. Dakle, prve narodne novine federacije BiH za ovu godinu su objavili nalog koji je ministar financija dužan u 12. mjesecu donijeti za iduću fiskalnu godinu. U tom naputku se dakle jasno vide koeficijenti naših županija, općina, uprava i ceste. I u tom naputku za 2019. godinu naša županija će sudjelovati s raspodjelom PDV-a unutar federacije sa 3,62%. 2017. kao komparacija radi, bilo 3,7,4, pa 2018. 3,6,7, pa sad 2019. 3,6,2. Dakle, postavlja se pitanje zbog čega nama pada koeficijent. Dakle, znamo da je zakon o pripadnosti javnih prihoda koji je definirao ovu oblast, tamo precizno naveo na 4 parametra, koliko ima se vrši raspodjela PDV-a, to je 57% broj stanovnika, pa imamo učenike u osnovnim školama, srednjim školama, površinu županije. Nije bilo nikakvih potresa, dakle površina županije je ista. Ja sam malo pripremio se za ovu inicijativu, provjerio, a to se zgodilo ono provjeriti za program čini se kao danosti školskog. Koliko imam učenika u osnovnim i srednjim školama u županiji Zapadno Hercegovačkoj, je ta brojka 11.411 u odnosu na nekih 250.000 ukupno koliko ima federacija, to je 4,8%. Dakle, i kad je pitanje broj učenika u odnosu na federaciju, ima nas više nego što dobijemo. Dakle, broj učenika je 4,8%, a raspodjela PDV je 3,62. Gdje je dva, očito, nameće se pitanje, dakle, vjerojatno u broju stanovnika. E sad, zaista. Zakon o pripadnosti javnih prihoda jeste da u oblast Federalnom zavodu za statistiku na temelju te procjene svake godine. Potom informira ministricu financija koja onda donosi ovaj naput. Meni se čini da taj Federalni zavod svjesno manipulira s tom institucijom i radi sustavno protiv interesa ove županije. Kako znamo da nam je od 2006. do 2013. procjenjiva skoro 20% manje stanovništva, a onda temeljem toga otprilike toliko i novca. A u isto vrijeme nekim drugim županijama je povećavao broj. Tako da evo, pretpostavio sam da ponovno probam nešto manipulirao za brojem stanovnika i onda sam na njihovim stranicama došao do ovih podataka, ovako koje malo pod oči. Oni su razrađeni za županiju.
županije i konkretno u našoj županiji i na naše općine. Pa se tu ovako mogu pročitati zanimljivu podatak, eto, da posjećuje 2017. rođeno 130 rodice, a umrlo je 130. Ja znam da to nije tako. Znam da svake godine godišnje izvješće našeg župnika da se uvijek župni godišnji pokazuju na krst i prikon 150 rodice, samo župni godišnji. Naravno, dakle, nakon ovoga htio sam to provjeriti, pa sam kontaktirao šefstvo službe društvenih djelatnosti općine Posuše i ona mi je dala podatke jer je ona nadležna na matične urede. I sad su podaci vrlo zanimljivi. Dakle, Posuše je te 2017. u matičnu knjigu rođenih upisano 228 rodice, a umrlo je 166. Sad ovamo 130-139, to je nevjerojatno. Dakle, od institucije ovi podaci, ali je činjenica da oni zbog tih procjena pretpostavljam da je umanjen natalitet, nekakvom metodologijom su nam umanjili broj stanovnika za 6-80. E onda je to ta razlika između 3704 i 3622 ili uparno to je točno 1.100.000. Točno 1.100.000 zbog ovoga što je manje htjeli da u 2020. Dakle, ja mislim da mi moramo odreagirati evo. Ili kao vlada ili kao skupština, jer ako na neki način ne upozorimo, prije svega Federalni zavod za statistiku, oni neće prestati. On će svake godine umanjivati ili nastavne na to urade, a onda smo mi korak iza dok se organizira kako to zvuči. I na kakav način vidi da li uopće ikad to je na vlasti. Dakle, čini mi se da je ovo vrlo bitno pitanje za vladu, pa evo bilo u našoj skupštini da se iskreno upere, da se ovi koeficijenti poprave, a da se ove dvije godine utuže o koje postoje sa financijama što na tu temu reći. Evo kao treće opet moje pitanje, ali nekako opet vezano za federaciju, dakle, tiče se od federalnog ureda za inspekciju. Mislim da sad za federalnog ureda za inspekciju posao, koji ponekad znali onako u autobusima ovdje veterinarne inspektore i napasti čini mi se sve županije Zapadne Hercegovačke, toga sam bio svjedok nekako uoči Božića. Ja znali da odredba onog zakona o radu, federalna inspekcija rada nema ingerenciju ni nad što odnosno ima ingerenciju samo nad onim institucijama koje su vlasnički vlade federacije. To bi bilo pošta i elektra kod nas i točka. Međutim, oni očito odlukom rukovoditelja toj svojoj tržnoj inspekciji daje ova da mogu biti tržna i sanitarna i kako god treba, a onda kada ta inspekcija napiše kaznu, onda ona postaje prihod federalnog proračuna. Praktično za isti prekršaj to može raditi naša inspekcija. Iz tog razloga, dakle, mislim da je trebalo već jednom naći neku mjeru, zauzeti kakav stav po funkcioniranju županijskih, odnosno federalnih inspekcija. Po meni, oni ne bi smjeli ovdje dolaziti bez opasnosti. Barem županijske uprave i tehničke poslove i bez najbolje. Ja vjerujem dakle da se ovo može ispregovarati s nekakvom aktivnosti opet sa razine vlade, da naprosto ovu šizofrenu situaciju izbignemo. To je van svake pamet. Dakle, što god napiše federalni inspektor ovdje kao kaznu, to postaje prihod federalnog proračuna. A mi također imamo županijske inspekcije. Evo, dva pitanja, jedna inicijativa, to je to.